Kiro, ušao si po našu kožu, ušao si u naše živote, u naše obitelji, u naše domove. Ti si naš Kiro. Šefe, došli smo svi. Tvoja obitelj, tvoji prijatelji, tvoji sinovi 82. Tvoji sinovi 98. Svi smo Kiro tu. Da se poklonimo i kažemo zadnji put. Hvala. Dolazi trener svih trenera. Oni su tebe zvali da preuzmeš njihovu reprezentaciju. Skoro će kraj utakmice, a oni gube 2-1. Osnova, zazivati našega spasitelja i međusobno se tješiti. Umoliti smo i s njegovom obitelji. Koji počivaju na ovome groblju, a molimo i za onoga među nama koji će se kao prvi preseliti u novi život da umre u miru s Bogom i ljudima.